11. kolo 3. nogometne lige Zapad odigrano je protekle subote, osim dvoboja Naprijed i Uljanika koji se igrao jučer 8. studenoga, a odgođen je zbog jakog vjetra. U Krku Crikvenica nije imala šanse, 3 strijelca, 3 gola, 3 boda otišla su na stranu domaćina. Medulinci nisu uspjeli iznenaditi Pomorac, završilo je minimalnih 1-0 za goste. Naknadni susret u Hreljinu je ponudio zanimljivu utakmicu Naprijed i Uljanika, a jedna neopreznost gostiju bila je dovoljna da izgube utakmicu rezultatom 1-0. Bez golova završio je susret Kaljevice i Cresa, a istarski derbi između Pazinke i Buja otišao je na stranu domaćina. Istim rezultatom od 2-0 slavili su i Rudari na svojim zelenicama protiv Senjskog Nehaja. Tablica prvenstva izgleda ovako. Krk drži vrh s 24 boda, odnosno 4 više od drugoplasiranog Vinodola. Uljanik je i dalje na trećem mjestu, a u 10 utakmica skupio je 16 bodova. Jedan bod manje imaju Naprijed i Rudar koji se nalazi na četvrtom, odnosno petom mjestu. Cres na šestom te Pomorac na sedmom mjestu imaju svaki po 14 bodova, jedan više od Nehaja i Kraljevice koji su se pozicionirali na 8. i 9. mjestu. Od 10. do 12. mjesta nalaze se tri istarska kluba, to su Buje, Pazinka i Medulin, a posljednja pozicija u ovom trenutku u rukama je Crikvenice. Dva su se imena istaknula na vrhu liste strijelaca, to su Mendrila iz Pomorca te Tomac iz Nehaja svaki sa po 8 zgoditaka. Jedan gol manje zabili su Juričić iz Rudara, Klenošek iz Krka te Raković iz Uljanika. Treba još spomenuti i Bušića iz Vinodola te Jelića iz Krka koji imaju 5 zgoditaka na kontu, a nalaze se na trećem mjestu ove tablice. U idućem, pretposljednjem kolu 3. nogometne lige Zapad, Fenjeraš će na svom terenu dočekati ekipu iz Senja, a istarski derbi igra se u Bujama gdje istoimeni domaćin dočekuje Labinjane. Pazinka će na teško gostovanje u Cres, dok je u Hreljinu na rasporedu susret Naprijed i Kraljevice. Brodograditelji imaju težak zadatak, odlaze u Kostrenu na utakmicu protiv Pomorca, a posljednji dvoboj je derbi kola između lidera prvenstva i prvog pratitelja iz Vinodola. Rudar i Nehaj, dvije ekipe koje tradicionalno na zelenicama pružaju gledateljima zanimljive partije uz pregrš šanse i golova. Tako je bilo i u ovom 11. kolu, a Rudari su trebali pobjedu kako bi pobjegli gostima na 2 boda prednosti. Od samog početka, Rudar je krenuo po gol i stalno probijao po lijevoj strani Nehaja. Već u 9. minuti, jedan takav napad urodio je plodom kada dubinsku loptu hvata Juričić i hladnokrvno šalje loptu iza leđa Godinića. Do prvog udarca Nehaja čekali smo 17 minuta. Najbolji strijelac gostiju potegnuo je uz rub terena i namjestio na udarac sa ruba 16 terca, ali lak je to plijen za blažinu. Nova šansa Rudara sjevnula je u 22. minuti kada se lopta iz auta gura prema Juričiću, a mi pišemo odličnu obranu Godinića. Ponovno prijeti Nehaj, i to ponovno preko Tomca. 24. minuta, ubačaj iz prekida, no i ovog puta blažina siguran. U 36. minuti neugodni Rudan, zaustavljen je s leđa, a glavni sudac je bez puno razmišljanja pokazao na bijelu točku. Loptu je preuzeo kapetan Kurtić, no i ovog puta nije uspio pogoditi mrežu gostiju. Do kraja poluvremena spomenimo i ovu priliku Nehaja u 41. minuti kada glavom gađa Hodak. Lopta prelazi tik uz vratnicu. Prelazimo u drugo poluvrijeme, a već na samom startu Boku dalekometnim udarcem gađa kut Nehajeva gola, spreman je na to Godinić. 3 minute kasnije, točku na i ove utakmice postavlja svojim drugim pogotkom najbolji strijelac Rudara nakon sjajnog prodora Dadića i ubačaja u sredinu. U 67. minuti mogao se u strijelce upisati i Rudan, no nedostajalo je ipak malo koncentracije. Zadnju priliku pripisujemo Dadiću iz slobodnog udarca, ali lopta odlazi ipak malo previsoko. Bila je ovo četvrta pobjeda Rudara u dosadašnjem dijelu prvenstva, čime su došli do 5. mjesta s 15 bodova. U idućem kolu Rudarima slijedi istarski derbi protiv Buja na gostujućem terenu. S druge strane, Nehaj je upisao 3. poraz u zadnjih 5 utakmica, 12. kolo očekuje ih još jedno teško gostovanje, ovog puta na terenu Fenjeraša iz Crikvenice. Na Olivi su se susreli Mladost iz Fažane i nogometaši s jednog od brežuljaka Pule. Pred 200 gledatelja domaćin je slavio s minimalnih 1-0 pogotkom Marka Kostešića.
Lokomotiva nije dopustila nikakvo iznenađenje te upisala nova 3 boda protiv Gospića. Lider prvenstva nastavlja s pobjedama, ovog puta s visokih 8-0 ispratio je sa svog terena ekipu Klane. Mlada momčad Banjola upisala je 5. poraz u prvenstvu, bolja je bila ekipa Zameta. U Omišlju, primorsko-goranski derbi odlučen je pobjedom domaćina od 2-1. Spomenimo još i da su utakmice Rovinja i Novalje te Borca i Drage odgođene zbog loših vremenskih prilika. Na tablici i dalje nema promjena. Ekipa iz Viškova drži prvu poziciju, a potom slijedi Omišlj s 22 boda. Rovinj uz utakmicu manje trenutno je na 3. poziciji sa 17 bodova, baš koliko ima i Veli Vrh na 4. mjestu. Lokomotivu na 5. te Borce na 10. mjestu dijeli samo 4 boda, a između se nalaze ekipe Otočca, Mladosti, Novalje te Klane. Zadnja momčad je i dalje Draga koja je upisala samo 3 boda. Vrh liste strijelaca drži Pičuljan iz Lokomotive koji je skupio 9 golova, a 2 manje zabio je Antanasković iz Velog Vrha. Na 3. mjestu prava gužva. 5 igrača dalo je 6 golova, a to su Harilahović, Šarin, Šerifović, Šimić i Vejcer. U idućem 11. kolu istarske ekipe odigraće sljedeće susrete. Fažanska Mladost nakon lokalnog derbija odlazi na gostovanje u Otočac, a Banjole očekuje još jedan težak susret, ovog puta protiv Omišlja. Kanarinci gostuju kod Lokomotive, a Veli Vrh dočekuje Gospić. Spomenimo još i da su na rasporedu susreti Drage i Zameta, Klane i Borca, te Novalje i Halubjana. Najviši rang istarskog nogometa, onaj prve županijske nogometne lige, ponudio je uzbudljive dvoboje uz okruglih 20 golova, 2 pobjede domaćina, 2 pobjede gostiju te 2 remija. U Porečkoj, Zelenoj laguni, Fontana je bez većih problema savladala izrazito oslabljeni Rabac, završio je 7-0. Montić se vratio na igralište Grabre te odigrao 1-1 protiv odličnog Vrsara, zabili su Husari s jedne te Romić s druge strane. Na Konfinu su se susreli Mladost Rovinjsko Selo te gosti iz Potpična, a rezultat je otišao na stranu momčad iz Dumbrove za koju su poentirali Funčić i Pincin. Momčad Fatosa Hođe gustovala je na Višnjanskoj Pineti gdje je upisala nova 3 boda golovima Bojkića i Jalića. Najzanimljiviju utakmicu odigrali su Istra iz Pule te Ližnjan. Gosti su pogotkom Baldea u posljednjoj minuti susreta uspjeli izbjeći poraz, završilo je 2-2. Momčad sa Suhače u Umag je otišla bez važnih igrača, ali tako oslabljena pružila je odličan otpor sjajnoj ekipi iz Umaga koja je u konačnici slavila s 2-1. Fontana je nakon ovog kola i dalje prva na prvenstvenoj listi s 26 bodova, a u stopu prati Umag koji je nakon pobjede protiv Smoljanci Sloboda u izravnom dvoboju zasjao na 2. mjesto. Spomenuta ekipa sa Suhače spustila se na 3. mjesto s 21 bodom, dok Ližnjan na 5. te Vrsar na 6. mjestu imaju svaki po 20 bodova. Žminj se nalazi na 6. mjestu s utakmicom manje, a sredina tablice pripada još i Iskri, Potpičnu te Istri iz Pule. U Donjem domu Mladost je na 10. poziciji, Rabac ima 6 bodova i nalazi se na 11. mjestu, dok su posljednje dvije ekipe Višnjan i Montić. Ješarević se nakon 2 gola Smoljanci Sloboda pridružio Žuliću na vrhu liste strijelaca s ukupno 12 golova. Jedan zgoditak manje zabio je također Umagov igrač Brombara, dok se Prenc iz Fontane nalazi na 3. mjestu s 9 golova. Pred nama je posljednjih 180 minuta jesenskog dijela županijskog elitnog ranga natjecanja. Derbi kola igra se u Ližnjanu gdje istoimeni domaćin dočekuje drugoplasirani Umag. Pobjedom bi se Ližnjanci bodovno izjednačili s Umagom, a gosti bi pobjedom ostali bliski pratitelj lideru prvenstva. Iskra je u posljednje dvije utakmice upisala 2 pobjede, pa sada puna samopouzdanja dočekuje Istru iz Pule. Slično je u Potpičnu gdje momčad Dumbrove ima priliku upisati 3. pobjedu u nizu protiv pretposljednje ekipe prvenstva. Zanimljivo će biti i u Vrsaru koji nakon 2 remija u nizu dočekuje Mladost iz Rovinjskog Sela. U Rapcu se igra derbi začelja, gostuje momčad Smuntića. Konačno, vodećoj Fontani susret u Žminju je posljednji ove jeseni. Dorčićeva momčad slobodne u 13. kolu, pa tako imaju obavezu slaviti kako bi zadržali mogućnost osvajanja naslova jesenskog prvaka. Fontana je ovog vikenda u gostima kod susjednog Poreča odigrala domaći susret protiv Rapca.
Umjetni teren novog nogometnog kampa pokazao se kao dobitna kombinacija protiv ekipe koja je tvrd orah svakoj momčadi elitnog ranga županijskog natjecanja. Već na samom startu utakmice, prva prava prilika dovodi Fontanu u vodstvo. Precizan je bio Dujanić, a gol s pravom odlazi u konkurenciju za našu rubriku Gol tjedna. Prošlo je svega nekoliko minuta, a glavni sudac vidi igranje rukom gostiju u njihovom 16-tercu. To koristi najbolji strijelac Fontane Prenc za njegov 9. prvenstveni pogodak. U prilici se našao Gjurkinoski, tuče lijevom nogom, a mi upisujemo odličnu obranu Katičića. Na prvu priliku Rapca čekali smo pola sata igre. Lazarić tuče, a snažni udarac šalje loptu tik iznad vratnice. Igrala se 35. minuta kada Fontana povećava svoje vodstvo nakon sjajnog preciznog udarca Marasa. Do kraja poluvremena na 4-0 povisio je Ciglar pogotkom u maniri najboljih europskih strijelaca. Drugo poluvrijeme otvaramo još jednim prekršajem u 16-tercu gostiju. Andrea Banko ruši Emanuela Šegona, a isti igrač minutu kasnije realizira udarac s bijele točke. Pokušao je Rabac ugroziti vrata Fontane u 70. minuti preko Biočića, no lopta odlazi preko noge. Svoj drugi gol na utakmici u 78. minuti zabija Emanuel Šegon nakon vizionarske asistencije Žgombe. Konačnih Fontana 7, Rabac 0 postavlja Valentino Banić u 85. minuti preciznim udarcem u okvir gola. Fontana je ovom pobjedom ostala na vrhu prvenstvene tablice, a prije zimske pauze predstoji im još susret u Žminju protiv istoimene ekipe. S druge strane, Rabac će idućeg kola biti poprište derbija Začelja, gostuje momčad iz Muntića. 11. kolo druge županijske nogometne lige odigrano je proteklog vikenda, a gledateljima je ponudilo ukupno 25 golova na 7 susreta. Dajla je na svom travnjaku, ugostila susjeda iz Petrovije i rutinski riješila susret već u prvom dijelu, završilo je 5-0. Susjedski derbi na travnjaku Purisa odigran je u mirnom ritmu, a fer i korektna borba okončena je pobjedom Kanfanara od 1:2. Igrači Predraga Ivanovića rutinski su slavili protiv Brtoniga Nova Vas, susret je završio s 3-0, zabijali su Vazgeć, Šistovi Đerđaj. Težak susret odigrao je lider na gostovanju u Plomin Luci. Premda na Začelju, domaća je momčad pokazala da nema namjeru pokleknuti pred favoritom, a Arne Peruški upisao je nova 3 boda rezultatom 2-1. Tvrdu utakmicu odigrali su na Huzalici Kašteli Labinci Marčana, a dvoboj je završio podjelom bodova uz 2 gola na svakoj strani. Istra i Stara nastavila je s odličnim igrama te upisala 4. pobjedu u posljednjih 5 utakmica, ovog puta nastradao je Vodnjan s 2-0. Zaključno, u Buzetskoj golijadi 2 gola više zabila je Vižinada i uzela sva 3 boda rezultatom 2:4. Tablica prvenstva otkriva da se prvih 5 klubova uguralo unutar 5 bodova, stoga nas očekuje zanimljivih posljednjih 180 minuta. Vrh tablice i dalje pripada ekipi Arne Peruški s 28 bodova, dok u stopu prate Dajla i Štinjan, svaki klub ima 1 bod manje. Marčana i Istra i Stara upisali su 25 bodova, dok sredina tablice pripada Petrovi, Vodnjanu, Kašteli Labinci i Kanfanaru. Razlika između navedenih klubova je samo 3 boda. U donjem dijelu pozicionirale su ekipe Purisa i Vižinade s 9 bodova, odnosno Buzet i Brtoniga Nova Vas, svaki sa po 7. Posljednji je i dalje Plomin koji je upisao 4 boda u dosadašnjem dijelu prvenstva. Na listi strjelaca ništa novo, Šnur je 22 puta tresao protivničke mreže, a prvi pratitelj je Matošević s 13 golova. Na trećem su mjestu s 10 golova Ferenac iz Kaštelira Labinci, Krčalić iz Dajle, Maksuti iz Istre Tar te Vazgeć iz Štinjana. Vikend ispred nas donosi nam 12. kolo, što znači da će momčadi igrati još 180 minuta do zimske pauze.
Vižinada se probudila, krenulo je u osvajanje bodova, u proteklih 5 kola skupili su ih 8, a sada odlaze na gostovanje kod Petrovije koja je do sad 12 od 14 svojih bodova osvojila na domaćem terenu. Vodnjanci su na 13 bodova, što znači da su od opasne zone tek 6 bodova, pa bi im pobjeda protiv Buzeta na domaćem terenu donijela mir pred posljednje kolo. Derbi je ovog vikenda u Marčani. Tamo gostuje Istra i Stara, momčad koji u posljednjih 8 kola ima 7 pobjeda i remi, pa po bodove stiže kod sjajnog novaka u ovoj ligi. Trenutno najbolja momčad lige u gosti će Kaštelir Lobince, dok će Plomin otputovati u Štinjan. Kanfanaru je trobod iz Svetog Petra u Šuni donio mir, a sada na njihov teren stiže Brton i Glonova Vas, a posljednji dvoboj je onaj između Dajle i 10. plasiranog Purisa. U trećoj županijskoj nogometnoj ligi skupine Sjever ovog je vikenda bilo posebno zanimljivo. Utakmica Marušića i Momjana prekinuta je u 65. minuti pre rezultatu 1-1 i to zbog fizičkog kontakta između sudca i igrača. Dinamo je doživio prvi poraz od 1-0. U Babićima je u 37. minuti za pobjedu domaćina pogodio Mateo Radin. 90 minuta aktivne igre Livada i Galeba završeno je pobjedom gostiju od 2-1, a na susret dodijeljeno čak 12 žutih kartona. U Marošićima je odigran susret Gružnjan Opretalj i Mojava, palo je ukupno 10 golova. Niti hat-trick Primorca kod gostiju nije spriječio domaćina da uzme nova 3 boda pobjedom od 6-4. Susreti NK Gružnjan Opretalj i Dinama, te Livada i Marošići iz drugog kola zakazani su za 13. studenoga, odnosno već ove nedelje čim će se zaključiti i jesenski dio prvenstva. Na tablici nakon ovog kola i dalje nema promjena. Vodeći Momjan drži prvu poziciju sa 16 bodova, a 3 manje ima ekipa Dinama s 13 bodova. Na trećem mjestu momčad Babići koja je upisala 12 bodova u prvenstvu, dok sredina tablice pripada Galebu i Gružnjan Opretalj sa 7 bodova. Zadnje tri momčadi su Livada i Mojava sa 6 bodova te Marošići sa 5. Vrh liste strijelaca drži Primorac iz Mojave s 11 golova, a 3 gola manje zabio je momjanski Pasar. Nesimi iz Galeba ima 7 golova na kontu, dok su Vidaković iz Dinama te za skoku iz Momjana upisali svaki sa po 6 goditaka. Jesenski dio prvenstva je završio, a na proljeće nas očekuju sljedeći dvoboji. Momjan će ugostiti Mojelu, dok će se u Grožnjanu susresti istoimeni domaćini Galeb. U Livade dolazi Dinamo, dok će Babići odigrati dvoboj protiv Marušići. Spektakularan susret Sjevera Istre niti ovog puta nije razočarao. Kada igraju Marošići i Momjan, to je unaprijed definiran festival dobrih akcija i uzbuđenja. A uzbuđenja doista nije nedostajalo. Vidjeli smo ne samo golove i kartone, nego i prekid susreta u 65. minuti, ali o tome ipak nešto kasnije. Vratimo se nogometu, druga minuta, slobodan udarac, ali nije to ozbiljno ugrozilo vrata gostiju. Odmah idući napad, nova šansa domaćina. Pucao je Đurđević, a završnica ista kao u prošlom pokušaju. Selimo na drugu stranu terena, kada Fleda upućuje neugodni udarac, no spreman je Marinčić. Đurđević je svoje pucačke sposobnosti okušao u 14. minuti, no ponovno mreže miruju. Isti igrač gađa gol i 5 minuta kasnije, ali ni ovog puta nema promjene rezultata. Mijatović je za Marušiće pokušao iznenaditi goste, a lopta srećom po njih završava u stativi. I onda Mijatović nakon greške momjanske obrane zabija za vodstvo svoje ekipe, a gol s pravom bilježimo za našu rubriku najljepšeg gola ovog kola. Tako reći, ničega, zalutala je tamo jedna lopta, odbila se od nekoga, nisam baš ni ja najbolji, to je su Marušićani u tim crveno. Vrlo blizu gola bili su domaćini u 35. minuti. Lopta prolazi obranu gostiju, a Baloš Krajnc na vrijeme se vraća i izbija loptu uz gol linije. Momjanski Pasar zaprijeti u 40. minuti udarcem iz slobodnjaka, a lopta se odbija od živog zida i završava iza vratiju zelenih. Nastavak akcije donosi u 41. minuti izjednačenje na semaforu. Felda vara svog čuvara na desnoj strani terena i upućuje neobranjivi udarac prema domaćim vratima. To je
Do kraja poluvremena upisujemo i dvije prilike za Skokova. Prvo je u 44. minuti pokušao dalekometnim udarcem prevariti Marinčića, da bi potom u sudačkoj nadoknadi spomenuti golman odlično obranio neugodno prizemnu loptu. U drugom poluvremenu Pasar je zaprijetio na samom početku i slobodnog udarca s 20 metara, a Marinčić ponovno na pravom mjestu. I onda kraj utakmice u 65. minuti. Krt ruši Pasara, a nakon nasrtaja na suca Antonija Vuka, spomenuti glavni sudac prekida utakmicu i šalje momčadi u slačionice. Kakav će epilog ovog susreta odrediti disciplinska komisija Nogometnog saveza Županije Istarske, ostaje nam još za vidjeti, a mi se svakako nadamo da će nogometaši sa sjevera idućeg puta voditi računa o gledateljima zbog kojih se i ovaj sport gleda. Zamomljan je ovom utakmicom završio jesenski dio natjecanja, dok će Marušići u utakmici nadoknade ovog vikenda snage sučeliti sa NK Livade. Sada je sudac, čini se, prekinuo utakmicu, to je Dejan Krt, kažem žutim kartonom, ne smiruje se ni dalje i ta frka traje. Oh!